Hvala lijepo. Premijeru, ja bi se vratio na temu. Pitao vas pitanje zbog čega ministar Ćorić po vama nije poštivao odluku Upravnoga suda o, u Splitu, tj. rješenje o zapošljavanju nezakonitom ravnateljice Nele Slavica, nakon čega je opet raspisao natječaj i opet prekršio to rješenje i naravno, a posebno Zakon o hrvatskim braniteljima gdje gdje je oštećena gđa. Ljiljana Zmijanović koja je imala bolje reference i po pitanju obrazovanja i bolje kriterije, a imala je status hrvatske braniteljice. Naravno da je to ključno pitanje iz prošlog mandata, imali smo i Odbor za veterane kada na Odboru veterane je omalovažavao nas članove Odbora za veterane i vanjske članove, uvaženi ministar, doslovno i samu gđu. Ljiljanu Zmijanović koja je oštećena u ovome slučaju i gdje je i dalje i opet je tužila Ministarstvo okoliša. Hvala lijepo. Izvolite odgovor. Hvala vam lijepa zastupniče Bulj na ovom pitanju. Ministar je na to i sam već odgovorio i on poštuje i sudske presude, poštuje procedure natječaja, napravio odabir za koji je smatrao da je kandidatkinja koja je postigla najbolje rezultate kada se sve zajedno gleda. Međutim, vi kao član koalicije MOST, Domovinski pokret i SDP kažete da ste postigli suglasje na temi koja nije ideološka. Evo čak vaš tamo kolega iz druge dvorane, gospodin Grmoja, kaže da smo mi imali stav o temi koja je ideološka. A ako je ideološko, borit se protiv nasilja nad ženama i pooštriti zakone, mjere, da imati više sredstava i novaca, da divljake i nasilnike kažnjavamo što SDP nije imao hrabrost, a što ste vi, gospodine Bulj, i ostali koji su obmanjivali javnost tjednima i mjesecima činili, onda sam ja jako za moj ideološki stav transstranački. Vlade. A vi zombija još niste našli predsjedniče i neće. Vlade, ja vas molim da se držite vremena. Predsjedniče Vlade, molim vas da se držite.